iz Župene Župe, Srca Marijina i svi prognanici iz Bosanske Posavine, svi katolici i svi ljudi dobre volje, evo nas u Božićnoj noći. Božićno vrijeme zapravo je vrijeme darivanja i vrijeme poklanjanja, koje proizlazi iz nesebičnog primjera božanskog da samog sebe dadne ljudskom rodu. Slavljenjem Božića zapravo slavimo njegov dolazak među nas ljude i to vrijeme bi trebalo biti u prvom redu vrijeme kada smo posvećeni tome da sam mali Isus pronađe mjesta u našim srcima. Zato neka nam ovi božićni blagdani, usprkos ovoj pandemiji izazvanoj koronavirusom, koja nas obavija u tugu, u sjetu, u depresiju, neka nam ovi božićni blagdani uistinu unesu onu duhovnu radost. U prvom redu se sjetimo u svojim molitvama i čestitanjima onih koji su, nažalost, prisiljeni da ostanu u izolacijama, koji su, nažalost, prisiljeni da ovo vrijeme borave odvojeno od svojih obitelji iz bilo kojeg razloga. S jedne strane, s druge strane, ova izolacija na koju nas prisiljava pandemija izazvana koronavirusom, nas kršćane zapravo na neki način prisiljava, odnosno potiče, da smisao Božića ponovno vratimo u krugove svojih obitelji. Stoga neka nam ovi božićni blagdani uistinu budu jedna prigoda koju nećemo propustiti da Božju ljubav i blizinu posvjedočimo u prvom redu svojima bližnjima, kako bismo istu tu ljubav, istu tu brigu, isti taj blagoslov božićne noći mogli kroz čitavo novo 2021. ljeto prenositi svim ljudima koje budemo susretali. Svim katolicima koji slave Božić, od srca želim čestit Božić i na dobro nam došlo Isusovo porođenje. Našoj braći istočnog obreda i pravoslavnim vjernicima također želim čestitati sve božićne blagdane riječi tradicionalnim pozdravom Hristos se rodi, a svim ljudima dobre volje, katolicima, pravoslavcima i svim drugima, na dobro nam došao Božić, novo ljeto, novo 2021. ljeto, da nam nova godina bude uistinu jedan iskorak u novo odgovorno življenje pred Bogom i pred ljudima.